Ustanimo pred gospodinom, tko može. Ako ne može, ako ne sjedi. Neka uša. Drago mi što ste došli u većem broju. Očekujemo još da će netko doći, pa, ali mi ćemo ipak započeti. Psalam 48. Veliki je Jahve, hvale predostojan u gradu Boga našega. Sveto brdo njegovo, brijeg veličanstven, radost je zemlji svoj. Gora Sion na krajnjem sjeveru, grad je kralja velikog. Bog u kulama njegovim, jakom se pokaza utvrdom. Bog je jak i on će razriješiti svaki put. Bog je jak i velik. Jer gle, složiše se kraljevi, navališe zajedno. Čim vidješe, zapaniše se, izbunjeni u bijeg nagnuše. On je ih trepet obuze, kao muka porodilje, kao kad vjetar istočni razbija brodove Taršiške. Što smo čuli, sada vidimo, grad Jahve nad vojskama, grad Boga našega. Boga utvrdi do vijeka. Spominjemo se, Bože, tvoje dobrote usred hrama tvojega. Kao ime tvoje, Bože, tako i slava tvoja, do nakraj zemlje doseže. Puna je pravde desnica tvoja. Nek se raduje brdo Sionsko, neka kliču gradovi Judini zbog tvojih sudova. Obiđite Sion i prođite njime. Prebrojite kule njegove. Pogledajte dobro bedene njegove. Promotrite mu potanko dvorove, da biste kazivali budućem koljenu. Takav je Bog, Bog naš za svagda i do vijeka. On neka nas vodi. Amen. Hvala ti, Oče nebeski, za tvoju riječ. Hvala ti što ćeš ti nas voditi, što nas vodiš, gospodine, i što si ti utvrdio kule i bedene i da štite i nas, gospodine. Sve, ti si nama, gospodine, zaklon i zaštita. Ti si naša utvrda, gospodine. Mi se pouzdajemo u tebe danas, gospodine. Molite, gospodine, sada za rasterećenje svakoga brata i sestre koji imaju bilo kakav problem, bilo kakav slučaj koji rješavaju. I, gospodine, da znamo i da vjerujemo, čvrsto da vjerujemo, da ne možemo ništa svojom silom i snagom nego tvojim svetim duhom. Ti nam, Duše sveti, pripeci u pomoć u svakoj situaciji. Rastereti nas sada, gospodine. Rastereti svakoga, gospodine, ovdje. Tako da dobijemo novu snagu, novu silu. Da te možemo slaviti, da ti možemo pjevati, da možemo obožavati ime iznad svakog imena. Ime gospodina Isusa Krista. Oče nebeski, donosim ti one koji ovdje sviraju, koji pjevaju, slave i obožavaju. Molim te za novu silu, novo pomazanje, novo osvježenje, gospodine. Ti se nastani, gospodine, danas u slavljenju ovdje, u nama i među nama, gospodine. Molimo te da se čuje pjesma, da se čuje radost. Ti si naša radost, gospodine, i mi se radujemo u tebi. I radujemo se, veselimo se današnjem danu i kličemo od radosti. Gospodine, posebno ti donosi onoga ko bude propovjedao. Molim te za silu i pomazanje, da dobijemo novu, svježu riječ. Donosi ti, gospodine, one koji su umorni, opterećeni i nisu mogli doći iz raznih razloga ili nisu htjeli, gospodine, ti blagoslovi sve, gospodine, i osvježi kroz svoga svjetoga duha sada ondje gdje oni jesu. Gospodine Bože, predajem te današnju službu u tvoje svete ruke od početka do kraja u ime gospodina Isusa Krista. Amen. Počnemo mobitele na tišinu, gasi, da i ne čujemo. Hvala.
Hey.
Božja koji protiv mene može uspjeti. Amen. Ja ne znam za vas, ali meni je moj ne dobro da sam sad. Nema oružja koji za mene može uspjeti. Amen. Zato šta? Yeah.
gospodin želi da ga zagrli. Kao da stoji tu ispred vas i kaže zagrli. Zagrlite, nema veze što ga ne vidite, ali osjećate ga, znate da je tu ispred vas. Zagrlite ga, nastavite mu dalje pjevati obožavanje, jer on je samo nježnost i milost. Ali učinite to, zagrlite. Amen. Zagrlite ga baš tako rukama. Zagrlite ga rukama, ne možete bi religiozni. Da
dan spasenja. Danas me prigli i prihvati. I zagrli me, kao što dijete grli svog oca. A da onda ja tebe mogu zagrliti kao ta svoje dijete. Kako ću te zagrliti ako ti ne želiš mene zagrliti? Kako da te prihvatim ako ti to ne želiš? Zagrli me, dijete moje. I prihvati tu ljubav i nježnost koju želim na tebi izlati. Da primiš od moje milosti. Nježnost koju do sad nisi poznavao. Moje nježnosti.